U duhovnom centru Karmel Svetog Ilije, smještenom na području općine Tomislavgrad, nalazi se jedinstvena etnografska zbirka nošnji nakita Hrvata iz BiH, koju godinama prikuplja otac Zvonko Martić, veliki zaljubljenik u tradicijsku kulturu. Sve je krenulo zapravo dok sam ja bio župnik u Bogošću u Čemernom. Trebalo je za potrebe tadašnjih 3 člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, za njihove žene, radile su lutke koje su bile nekako promidžba, ja se sad više točno ne sjećam, to bile su 3 lutke kao za vrtić za sve 3 naroda u narodnim nošnjama i trebalo je napraviti jednu reviju u kojoj bi svaki narod pokazao po 3 nošnje, svoje 3 nošnje koje će predstaviti ta etnografiju ili tradicijsku kulturu naroda iz koga dolaze. I tad se ispostavilo da Hrvati u Bosni i Hercegovini nemaju ni jedne institucije u kojoj čuvaju ili mogu, iz koje mogu izaći 3 nošnje iz različitih krajeva. Kako sam ja bio već u Posavini kapelan, nabavio nošnje iz svog rodnog kraja iz Dervente, tada nabavio nošnje iz Čemerna i uz pomoć Tomislava Miličevića iz Velike Gorice dobio sam nošnje iz Hercegovine, tako da su tada prikazane te 3 nošnje na toj reviji. U zbirci se nalaze cjelovite nošnje Hrvata iz cijele BiH, ali i Srba i Bošnjaka. Ovo je jedan dio nošnji nakita koje smo mi izložili. U pravilu svake 3-4 godine mijenjamo izložbu. Prije ove izložbe u kojoj su izložene 12 tipskih nošnji i nakita Hrvata, Srba i Bošnjaka u Bosni i Hercegovini. Prije bila ovdje izložba nakita Hrvata Bosne i Hercegovine i to je jedan onaj dio iz naše zbirke koja ima danas preko 140 kompleta nošnji i uz nju se trudimo imati pripadajući nakit. Naravno, to su poslovi koji su dugogodišnji i višegodišnji. Prostor u Karmelu Svetog Ilije nije dovoljan da bi se izložila sva ljepota tradicijske nošnje i nakita. Za sada imamo jedan prostor koji je depo, u depovu u kome to čuvamo, međutim naravno za izlaganje naravno da nema ni govora niti predviđeno, evo ova je prostorija prilagođena tome i onda se tako trudimo u određenim vremenskim razdobljima promijeniti izložbu, pokazati nešto drugo ljudima zanimljivo. U zbirci se nalazi nošnja iz Ivanske kod Banja Luke koja je 2004. godine u Kini među 60 nošnji iz cijeloga svijeta proglašena najljepšom. Mi imamo tu potvrdu da imamo najljepšu nošnju na svijetu, jer 2004. godine na izboru za top model svijeta tadašnja predstavnica Bosne i Hercegovine nosila nošnju iz Ivanske kod Banja Luke i ona je od tada u konkurenciji 60 nošnji iz cijelog svijeta dobila nagradu kao najljepša nošnja na svijetu. Iako je nošnja iz Ivanske proglašena najljepšom, ocu Zvonki sve su nošnje jednako lijepe. Koja je meni najdraža? Pa, ne znam, meni su sve, u svaku od tih nošnji je neka priča, znate, ali ono, jedna mi je posebno, to je jedna muška nošnja iz Oštre Luke kod Orašija, u okolici Orašija, to je nošnja koju je jedan tada 20-godišnji mladić poželio imati tu jednu bogatašku nošnju, teško bio bolestan, otac je njegov to skupio, kupio tu bogatašku nošnju, on je rekao ocu da želi samo jednom tako obučen i otići u crkvu i jednom je obuko, više nikad nije obučena, žena njegovog brata je nama darovala tu nošnju. Prema riječima oca Zvonke Martića, etnografska zbirka nošnji nakita nerijetko izazove oduševljenje kod posjetitelja. Gosti kad dođu, kad požele vidjeti, mi im otvorimo, pokažemo, reknemo što žele, tako onako malo se iznenade, pogotovo gosti iz inozemstva da imaju legende i na engleskom jeziku, ali evo trudimo se tako da bude što prilagodljivije za današnje ljude koji su mobilni u cijelom svijetu. Lijepo je vidjeti da, kad već nema nadležnih institucija, tradicijska baština može živjeti zahvaljujući entuzijazmu pojedinca. A ovom čuvaru narodnog blaga želimo puno uspjeha da i dalje cijelom svijetu kroz nošnje i nakit prezentira našu ponosnu povijest.